kada smo shvatili gdje nije sreća, da vidimo gdje je sreća. Prva i najbitnija stvar, sreća je da vjeruješ u Allaha. Da znaš i da vjeruješ da ima gospodar, da će se njemu računi polagati. Zato Božji poslanik kaže, čudan je primjer mu'mina. Šta god da ga zadesi, njemu je hajr. I to nije, kaže, ni sa kim osim sa mu'minom. Zadesi ga, kaže, zlo. On zahvaljuje Allahu, strpi se, pa dobije nagradu. Zašto? On razmišlja, danas ima musibet, ali razmišlja da će zbog tog musibeta biti nagrađen. Dok ova izgubi 250 miliona, on odmah ode podvoz. Gotovo, njegov život je završio. Zato mu'min koji vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala može jedini osjetiti istinsku sreću. Sreća para, diplome je lažna sreća. Istinska sreća je sreća vjeruje u Allaha. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Men amile salihan min zekerin ev unfa, wa huwa mu'min, fele nuhijennehu hajatan tajjiba." Onaj ko bude radio dobra djela, a usto je mu'min, bez obzira bio muško ili žensko, daćemo mu da živi lijepim životom. Allahu ekber. Gospodar svjetova kaže, onaj ko radi dobra djela, a usto vjeruje, bez obzira bio muško ili žensko, daćemo mu da živi lijepim životom. S druge strane kaže, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Onaj ko okrene glavu od knjige moje, ne bude vjerovao u Allaha, taj će, kaže, men arada an zikri fa inne lehu ma'išeten danka, taj će teškim životom živjeti. I ono što stanu pred kameru, pa se slikaju, potpisao ugovor 30 miliona, 40 miliona, pa kao navodno sretan, vallahi nije sretan. Ne može biti sretan sve dok ne vjeruje u Allaha. Sve dok ne vjeruje da će stati pred Allaha i polagati račun. Kako biti sretan? Zamislite, evo, najbolji primjer da shvatite da ovo što govorim je istina. Evo da ti kažem, evo ti 10 miliona, ali ćeš živjeti 2 dana. Što će mi? Što će mi kad ja ode za 2 dana? I on zna, nek ima 30 miliona, on zna da će za 30 godina napustiti dunjaluk. I ne može osjetiti sreću zato što zna ode. On živi samo na dunjaluku. Zato istinska sreća je vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala.